Mostar je svog heroja dugo čekao. Luka Modrić svoje prve profesionalne korake napravio je upravo ovdje u najstarijem klubu u BiH, legendarnom Zrinskom. Lijepo je vratiti se u Mostar nakon 20 godina. Tim riječima pozdravio je svoj klub i Mostar. Prije svega htio bih se zahvaliti i čestitati ljudima koji su radili ovaj film. Napravili ste stvarno odličan film, jako emotivan. Isto tako naslov filma je odličan. Priča o ponosu, jer Zrinski je ponos. Isto tako ja sam ponosan što sam bio dio Zrinskog i što je moja profesionalna karijera krenula iz Zrinskoga. I još bih se htio zahvaliti svim navijačima Zrinskog, gradu Mostaru, na ljubavi i na podršci od prvog dana i koju osjećam do dan danas. Hvala vam puno od srca. A prepuna Kosača bila je mala da primi sve zainteresirane na premijeri filma Zrinski priča o ponosu. Osnovan davne 1905. i ugašen 1945. godine, a ponovno pokrenut početkom 90. i bio je dom brojnim nogometnim legendama. Ovdje imamo naraštaje čiji su djedovi, očevi bili ti koji su i osnovali Zrinski, među njima je i moj pokojni djed. Mislim da je Zrinski kao klub otvoren za sve, da nije čisto sa hrvatskim predznakom, nego da u hrvatskom klubu Zrinski mogu igrati svi, bez obzira na boju kože, na vjeru. Priča na kojoj se radilo gotovo 4 godine, to je priča o ponosu, o ljudima Zrinskog. Nažalost, ne postoji nikakva videodokumentacija, dakle ne postoji nikakav filmski zapis o utakmicama Zrinskog tijekom 20., 30. pa i 40. godina, kad je on igrao svoje utakmice. Dakle, oslanjali smo se isključivo na glavne obiteljske arhive u Mostaru, ali i diljem Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske, Austrije, Njemačke, vjerujte, stigli smo i do Francuske. Klub bogate povijesti i prošlosti, ali što je najbitnije, Zrinski je i klub budućnosti.